Mohamed Bišr se suočava sa najvećom krizom u karijeri. Njegova porodica posjeduje hotel Imperial u kojem je ubijeno 38 turista. Pokazuje na mjesto na kojem je napadač stajao i nasumice pucao po gostima hotela. Mohamed je odlučan da hotel nastavi s radom i to u znak sjećanja na poginule. U hotelu je ostalo još 50 turista. U slučaju da u narednim danima ostanemo bez gostiju, hotel će i dalje raditi. Latifa radi kao konobarica u hotelu koji je otvoren prije 22 godine. Poznavala je žrtve napada. Kaže da se prema gostima hotela uvijek odnosi kao prema članovima porodice. Kada se desio napad, očajnički sam trčala od žrtve do žrtve, provjeravajući jesu li živi. Gosti su nam bili poput članova porodice. Iako je većina turista napustila hotel, mali broj njih je odlučio da nastavi sa odmorom. Ipak, posljedice krvavog napada se osjećaju na svakom mjestu. Lutfi Abud, vlasnik je kočije koja mu je donosila dobru zaradu u turističkoj sezoni. Sada pokušava zaraditi nekoliko dinara kako bi prehranio porodicu. Turizam je uništen. Ovdje sjedim satima bez jedne mušterije. Kod kuće imam petoro djece. Loša vremena. A loša vremena su i za turizam u Tunisu. Za investitore poput Mohameda Bišra jedini način da se vrati povjerenje turista je da vlasti pojačaju sigurnost u zemlji. Ovo je težak trenutak za zemlju koja pokušava vratiti imidž mirne, prijateljske i turističke destinacije kako bi ojačala svoju ekonomiju. Sve je to upitno nakon napada u kojem su na plaži ubijeni turisti.